dalje prave ljubavi. A kaj to ima veze s ljubavom? Sve u to legende kad Jurijska budinka o svetom Juri i pozori. Kad je to tak? Usmereni prema osnovnim principima glazbeno-scenskog amaterizma, te organiziranog edukativnog okupljanja i uvježbavanja stanovnika Mičevca i okolice. Osnovica rada društva, očuvanje je folklorne tradicije, naročito Turopolja, ali i ostalih područja Hrvatske. Uz navedeno, društvo njeguje i tradicijske građanske plesove. Društvo je izdavač i nekoliko knjiga. Mičevec, Etno Mičevec, Čuvari kulturne baštine Turopolja, zbirka pjesama Živiš u nama, te pet nosača zvuka i četiri kratkometražna dokumentarna filma o materijalnoj i nematerijalnoj kulturnoj baštini. Turopoljska razglednica, Turopoljska podputnica, August i Slavica Šenova, i čuvari kulturne baštine Turopolja. Društvo broji stotinjak članova u više folklornih i tamburaških sekcija, mlađi i stariji tamburaški orkestar, mlađu i stariju dječju sekciju, vokalni sastav, kuburašku sekciju, knjižničarsku i muzejsku grupu. Dobitnik je mnogih priznanja za naročite uspjehe na očuvanju kulturne baštine, a sudjelovao je na festivalima u zemlji i inozemstvu. Danas će nam izvesti jednu koreografiju i tri pjesme. Dječja plesna sekcija uz pratnju tamburaške sekcije odraslih Pasel sa pasel i dječja tamburaška sekcija sa tri pjesme Lepo naše Turopolje, Srebrna kola, Zlatan kotač i treća pjesma Gorica se preodjela listom.